17. izdanje Dobro World Cup je pred nama. Ove godine nikad više zemalja učesnica, 51 zemlja iz cijeloga svijeta i preko 250 sportaša. Tu je i preko 20 osvajača aktualnih olimpijskih, evropskih i svjetskih medalja, tako da kvaliteta ovog natjecanja ove godine stvarno na najviše mogućoj razini. Time smo i najposjećeniji i mogu reći u ovom kvalitativnom smislu i najkvalitetniji svjetski kup u seriji svjetskih kupova. Zbog situacije na Bliskom istoku i otkaza posljednjeg u seriji svjetskog kupa u Dohi, Osijek je postao posljednji u nizu, tako da ćemo imati ove godine i čast dodijeliti nagrade i trofeje ukupnim pobjednicima svjetskog kupa. Osijek je ušao u elitnu seriju svjetskih kupova, samim tim je i kvalifikacijski za olimpijske igre u Los Angelesu 2028. i ove godine za svjetsko prvenstvo koje će biti na jesen u Rotterdamu. Hrvatsku reprezentaciju predstavljat će 8 naših sportaša, najjači sastav u ovom trenutku koji može biti. Nažalost, Filip Ude i Tin Srbić zbog ozljeda ramena, jedan i drugi, morali su otkazati svoj nastup, ali u ovom stupu najvažnije je naše sportaše sačuvati da što duže traju i da nas predstavljaju na najvažnijim onim svotrama koje nas tek očekuju na ljeto u Zagrebu na Europskom prvenstvu i na svjetskom prvenstvu možebitno na jesen u Rotterdamu. Što se tiče finalnih dana 11. i 12. su dani kada pozivamo sve naše obožavatelje, ljubitelje gimnastike da dođu u grad na Dravi, u Osijek, u Gradski vrt i da podrže našu reprezentaciju s tribina ako se probiju u finale, što na ovom natjecanju neće biti nimalo lagano. Pored ovog sportskog spektakla osigurali smo i niz zabavnih popratnih događaja koji će biti u okruženju arene Gradski vrt. Ovoga puta sastavili smo veliki parkour podi ispred glavnog ulaza gdje će svi oni koji budu došli posjetitelji moći se i okušati na poligonu parkourovom uz naše trenere i animatore i pokušati prve korake parkoura na zato predviđenim spravama. Još pored toga osigurali smo i nastup DJ-a na pozornici ispred same dvorane i niz gastronomskih prigodnih štandova koji će zaokružiti cijelu priču sa unutrašnjim dijelom gdje smo u velikom ulaznom kolu osigurali Kids Corner koji je još s obzirom na prošlu godinu ove godine i povećan sa nizom sadržaja poligona i raznih modula koje smo instalirali prema težinskim sadržajima od manjih dobnih skupina djece do ovih malo starijih, koji će isto tako uz naše trenere i animatore moći se okušati u prvim koracima gimnastičkog sporta, odnosno u raznim provlačenjima, kolutanjima i zabavnim sadržajima koje smo pripremili u okviru dvorane Gradski vrt za sve oni koji budu došli i pridružili nam se. Još jednom pozivamo sve u 13:45, početak 11. u subotu i 12. u nedjelju, dvorana Gradski vrt, Osijek.